srdačno vas pozdravljam u ime Ministarstva rada i mirovinskog sustava, te vam želim dobrodošlicu na prvu informativnu radionicu za poziv Pridruži se aktivni u mirovini, jačanje sposobnosti organizacija civilnog društva za unapređenje mogućnosti aktivnog sudjelovanja i socijalne uključenosti umirovljenika. Na početku, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti ministra rada i mirovinskog sustava Marka Pavića. U ime Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva pozdravljam Marija Beku. Također posebno pozdravljam vas, potencijalne korisnike, kao i ostale prisutne. Evo, ja se ispričavam zbog vas koji morate stajati. Mi smo jučer zatvorili prijave kad su se popunili naši kapaciteti naše dvorane, ali evo, nažalost, danas nas je više. Ali barem imate čast prisustvovati našoj prvoj radionici. Otvoreni trajni poziv Pridruži se aktivni u mirovini financira se sredstvima Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Nadležno ministarstvo je Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, a posredničko tijelo razine 2 je Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Poziv je otvoren 26. travnja, a zatvara se 31. prosinca ove godine. Evo, prije nego krenemo dalje, ja bih molila ministra Pavića da nam se obrati sa nekoliko riječi. Ministre, izvolite. Dobar dan svima. Drago mi je vas pozdraviti na prvoj radionici natječaja 100 milijuna kuna za aktivno starenje, Pridruži se aktivni u mirovini. Zadovoljstvo mi je da je ovakav interes. Vidim da ima i udruga i umirovljenika, ali i onih koji se bave mladima, vidim i socijalne partnere, tako da apsolutno vidim da je interes velik. Kada smo planirali ovaj natječaj, svjesni smo još jedanput da su mirovine naših umirovljenika male, kao vlada maksimalno radimo da one budu veće, ali isto tako svjesni smo problema socijalne isključenosti naših umirovljenika. Socijalna isključenost jedna je od glavnih tema koja će dominirati sljedećim proračunom Europske unije od 2021. do 2027. I upravo pokazujemo da tema aktivnog starenja je isto tako tema koja dominira ostalim europskim zemljama. Aktivno starenje uključuje od samih fizičkih aktivnosti, mogućnosti uključivanja na tržište rada, uključivanje u društvene, kulturne, gospodarske, građanske aktivnosti naših umirovljenika. Još jedanput kažem, svjesni smo da su mirovine male, radimo na tome da budu veće, ali isto tako ovim natječajem 100 milijuna kuna za programe aktivnog starenja htjeli smo dodatno poboljšati život naših umirovljenika i omogućiti udrugama koje se bave takvim programima da ih mogu kontinuirano provoditi do sljedeće